Znanstvenik Albert Einstein svojedobno je izjavio, nestanu li pčele sa našeg planeta, čovjeku kao vrsti ostaje još oko 4 godine života. Nažalost, ovu rečenicu shvaćamo kao neku šalu, jer nismo dovoljno upoznati sa dobrobiti pčela. Osim samog meda, važnije je oprašivanje, bez kojeg ne bi bilo plodova, hrane, pa na kraju nas ljudi. Protekla godina bila je sušna, pa su prinosi meda najgori od kad naši sugovornici pamte. Pčele ne mogu promijeniti klimu, klimatske su takve kakve su. Ali se mi moramo pripremiti službe koje su zadužene za to, da se pomogne da se što manja šteta bude od ovih događaja. Mi to ne možemo promijeniti. Moramo mijenjati tehnologiju pčelarenja i stručne službe koje su zadužene za to i koji primaju novac trebaju se na vrijeme prilagoditi da se pomognu pčeli. A pčelari su nezadovoljni jer nemaju podršku od federalnog i županijskog ministarstva. Ja odgovorim zemlje, znači ima ona za par godina, za što se tiče pčelarstva i poticajne politike pčelarstva, ništa nije dogodilo. Znači ovo što su došla novčana sredstva, što se priča pomoć po privredi grana, poljoprivrede i pčelarstva, od tog nije dobilo ništa. Iako klimatske promjene utiču na pčelarstvo, iz udruge pčelara ističu kako se trebalo ranije reagirati. Svi iskusni pčelari nahranili su pčele sa šećernim sirupom i pogačama kako bi ih sačuvali. Iako imamo odlične uvjete, druge zemlje napreduju krupnim koracima. Austrija je jedina zemlja u Europi koja svake godine povećava prinose meda. Iako je to sad, evo, uzmi Mediteran, uzmi Austriju, visinske razlike. Kod njih su ljudi koji se bave pčelarstvom, stručnjaci, naučnici, shvatili da je pčela glavni oprašivač u prirodi, da njihovi nasadi voća svega napreduju ako su pčelinjaci u blizini. Svi seleći pčelari svoje košnice čuvaju u hladnim područjima, čekaju da padnu prve kiše kako bi se mogli vratiti prema Mostaru. Iako su ove godine prinosi meda bili mali, Boras Kvesić mišljenja je kako se ne smije divljati s cijenama. Stalno se spominje cijena meda. U nas je u priliku ostalo ovdje 20 maraka, neki spominju 25-30 maraka. Ne mogu se pčelari vati na tu priliku. Sada mi da isporavimo svoje financijske kubitke sad preko socijalne stvari što ćemo sad ni mali dio meda da probamo nadoknaditi to. Znači, niti je to realna situacija, u pčelarstvu niti se to može napraviti. Željko Đidić iz Mostara dugi niz godina bavi se pčelarstvom. Boji se kako ga neće imati tko naslijediti. U cijeloj udruzi u HNŽ-u samo je jedna mlađa osoba, a pčelare očekuju sve teže stanje. Ja mu mogu objasniti da on, recimo, od 150 košnica njegova obitelj može živjeti. I imam ja dokaze kako to može. Ali u sveme ovome, uz pomoć države, ovo ja jednostavno nemam pravo nekom mlađem momku reći uđi u pčelarstvo, bavi se pčelarstvom, pa za 2-3 godine da ako ovakve klimatske promjene se nastave, one će se nastaviti i svake godine će biti teže, mi se već moramo tehnologiju pčelarenja prilagođavati. Hercegovina je idealno mjesto za razvoj pčelarstva i to trebamo iskoristiti. Pčelarstvo ne trebamo gledati samo kroz proizvodnju meda, nego kao dio poljoprivrede, jer pčele oprašuju 75% prehrambenih proizvoda koje jedemo.